Proteklog vikenda održan je forum mladih katolika Hrvatske za društvenu uključenost, na kojem je sudjelovalo stotinjak mladih iz svih dijelova Lijepe naše. Kroz tri dana sudionici su kroz brojne radionice, okrugle stolove i predavanja razmišljali i raspravljali o brojnim temama. Jedna od njih bila je i kolika je te kakva je društvena uključenost mladih katolika u Hrvatskoj. Možemo, mislim, kao vjernici i kao aktivni laici biti ponosni na ono sve što se događa zadnjih 10 godina. Moramo i priznati onima i zahvaliti se svima onima koji su otvorili ta vrata nekakvog aktivnijeg društvenog djelovanja. A evo, ova konferencija je dokaz da mladi žele djelovati i da mogu doprinositi društvu u skladu s kršćanskim vrijednostima. Sve više i više su mladi prisutni, zastupljeni i žele to raditi. Ova Forum Plus ekipa to najbolje pokazuje, jer uporni su, ustrajni su i još iz godine u godinu, to je na sveučilišnoj razini, okupljaju stvarno ljude iz cijele Hrvatske, iz svih krajeva. Evo, ja sam sad vodio radionicu o radijskom nastupu i ljudi su baš znatiželjni, onako kad im govoriš neke svoje stvari svakodnevne, tog nekog specifičnog iskustva, vidiš da te razumiju, dobre stvari svakako uz molitveni život onako rastu. Evo, jedna molitvena zajednica Srce Isusovo nije više u Zagrebu na Kamenitim vratima, nego su brojna mnoga kamenita vrata otvorili u Hrvatsku. Neke inicijative umiru, ali neke opstaju, neke se mijenjaju i ja uopće ne sumnjam i često postavljam pitanje, jel se događa to nešto čudno u Hrvatskoj, budi li se Hrvatska molitveno i aktivistički, i moj odgovor je da, ali evo, moramo biti strpljivi još koju godinu, možda i desetljeće. Ja mislim da će plodovi tek tad dolaziti. Mladi u Hrvatskoj su katolici i rekao bih sve aktivni, posebno proteklih 6-7 godina kad je na neki način krenuo taj bum. Mislim da je sve krenulo s tim referendumom o braku, kad su se ljudi na neki način i upoznali i shvatili da mi kao katolici možemo učiniti nešto u društvu. I onda nakon tog velikog događaja su poslije krenule i određene manje inicijative u koje su se sve veći broj ljudi uključivao. I evo, do danas ta katolička scena sve više raste i sve više područja ulazi i mislim da, evo, s vremenom da ćemo pokrivati i puno više područja nego što do sad smo, evo, još sad uvijek vezani mladi katolici uglavnom na neke možda specifičnije teme, vezano za pobačaj, vezano za možda neke pokušaj utjecaja na donositelji odluka, ali evo, nadam se da ćemo uskoro ući više u kulturu i u druge prostore. Forum Plus Hrvatska civilna je udruga koja u svojim programima i projektima ima za cilj potaknuti mlade na aktivni i afirmativni društveni angažman temeljen na kršćanskim vrijednostima. Udruga za cilj također ima informirati mlade o potrebama društva i mogućnostima doprinosa njegovu razvoju. Naša konferencija ima 4 glavna cilja. Pružiti nekakvu osnovnu edukaciju mladima, pružiti platformu za mrežavanje, pružiti mogućnost za mentorstvo, povezivanje sa stručnjacima, poduzetnicima, profesorima i na koncu i potaknuti na njihovu inicijativu. Mogu reći da smo stvarno dosta zadovoljni ovom konferencijom i nadamo se da će biti plodova. Mi djelujemo od 2012. godine, plodovi, recimo neki od plodova Foruma Plus su Svjetski savez mladih, Forum Plus Hrvatska, razne udruge, dakle, koje nisu možda nisu katoličke udruge, ali su društvene udruge, zato što mi se borimo za to da se katolici zapravo u svim sferama društvenog života vide, dakle, od počevši od obitelji, radnog mjesta, pa kasnije ako će biti nekih većih projekata, Bogu hvala. Pa mogu vam reći da mi je bilo zadovoljstvo sudjelovati u organizaciji i da već vidimo dosta plodova kroz cijelu konferenciju i da smo stvarno zadovoljni. Glavni motiv je sama spoznaja zbog čega to radimo, a i kao što je Formata jutros reka na misi, nije dovoljna sama motivacija, nego i svijest zbog čega to radimo. A to je boljitak društva i osobna formacija pojedinca. Ideja o pokretanju platforme za poticanje društvene uključenosti mladih nastala je u Splitu, gdje se 2012. godine održala prva Forum Plus konferencija. Od tada ova inicijativa entuzijazmom i upornošću mladih ljudi sve više raste, te postaje prepoznatljivi faktor na društvenoj sceni.